htio neke, još nešto spomenuti. 1977. smo slavili 750 godišnicu spomena grada Požege. Akademija iz Zagreba, sveučilište, su ponudili tada, to znaju Požežani, a posebno sam doktor Potrebica, povjetničar, ponudili su da Požegi daju fakultet na spomen Akademije Požegane koji su istovci osnovali u gimnaziju. 77. godine je bila ta proslava, ali eksperti, eksponenti komiteta u svojoj premudrosti su to odbili. To nam ne treba. Zagreb se škandalizirao. I sve je ta Požega koja je toliko, ima toliko kulturnu vrijednost, značenje, će biti radosna da dobije fakultet. Odbili su. I onda si zagovorio, kad ne svađate uopće kakav je to blagodat, onda nešto mi dobro. I tako da, Požega nema fakulteta, ekonomskog recimo. Koliko bi to vrijedilo za ovaj kraj, koji je zlatna dolina.
dogovora i pregovora oko osnivanja Zavoda za znanstvene istraživačke i umjetnički rad u Požegi. Došli do toga da ćemo danas taj sporazum potpisati. Mogu reći da je na skupštini akademije ova odluka za ovaj sporazum jednoglasno donešena. Pitat ćemo od danas, evo u Požegi, imati taj zavod i da se Požegi, koja je inače i administrativno, i kulturno, i obrazovno, i vojno, i gospodarsko središte, da nam je potrebno i ovaj zavod, jer se sve više pokazuje potreba za znanstveno-istraživački radom na ovom području, a da tako i na području humanističkih, društvenih i biotehničkih znanosti, ili točnije na polju povijesti, arheologije, na polju turizma, vinarstva, voćarstva i vinogradarstva. I da ćemo evo danas, dakle, taj i takav sporazum potpisati, preuzimajući određene obveze sa razine grada i županije, djelomično financiranje rada tog zavoda i sa druge strane, kraj mene su predsjednik Akademije Hrvatske znanosti, Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti, gospodin Milan Boguš, potpredsjednik, akademik gospodin Pavle Dešpalj i tajnik Akademije Slobodan Kaštala i mi ćemo danas takav sporazum potpisati. Sada bismo trebali vjerojatno pristupiti samom potpisivanju, a evo vi ćete biti podsjećivačke priliku postaviti pitanja i što bi bilo u naučnom ciljenici. Što je naša skupština akademije
nakon svih pogovorih poslova, zaista da zagledaju sada presjedanju s ovome, jednoglasno prihvatila prijedlog da se takav sporazum potpiše. I od danas počinjemo na ovaj put koji bih naznačio jednostavno da je akademija došla u Požegu. Spominjem to zato što zavodi izvan Zagreba, akademiji, a ima ih već dosta, vladaju se po istim pravilima rada, procjena i dostignuća kao da su u središtu akademije. Jer u znanosti, kao što znate, popusta nema i dobro da ga nema. Sve teme koje se ovdje budu obrađivale, obrađivat će se na isti način i vrednovati na isti način kao i u središnici u Zagrebu. Požega je pokazala i do sada, a ja se nadam da će pokazati do sada, da je bilo zaista preko potrebno da dođe do početka toga novog puta, koji će sasvim sigurno biti na korist najprije stanovnica Požege, onda čitavog ovoga područja, a onda šire i za čitavu Hrvatsku s jedne strane i uzdražiti, napraviti, pokazati, dopuniti i tako. Koncentracija snaga je zapravo u tome da ova dolina koja se zove Zlatnom dolinom postane zlatnom i u pravom i u predmetnom smislu. To znači ne samo u znanostima društvenim, znanostima humanističkim, nego i znanostima prirodnim, jer je ova dolina zaista jedna istraživanja svih mogućih elemenata koji su vezani uz one darove koje ovdje ljudi mogu učiniti. Mislim tu ne samo na vinogradarstvo i na nešto što je jako poznato, nego na sve dijelove posla koji traže i jednu vrsnu obradu, tako da bi proizvodnja proizvoda koja se ovdje bude događala bude vezana uz stabilnost jedne znanstvene procjene u smislu proučavanja onoga što se tu događa. To vrijedi koliko za bilo koje grani koje smo dobro proučavali i dobro je na način na koji je danas u svijetu poznat da svaki rad mora se recenzirati pod istim mjerilima i istim uzima kao ovdje. Tek taj nivo, dakle, nivo koji vrijedi za svaku znanost danas u svijetu koja se okružuje, bit će, nadam se, na sreću i u pobjedu u Požegi. I upravo zbog toga što duboko vjerujem da će Požega moći da iznijediti takve znanstvenike koji će, pogotovo mlađe, koji će naći ovdje sebe, da će ubrzo se znati za dobre znance, za dobre se skrbili da krenemo naprijed
i da napravimo još jedno žarište znanosti i umjetnosti, jer takvih žarišta nikada nije dosta ako se radi dobro. Dobro treba raditi svakdje, pogotovo tamo gdje su pretpostavke za to velike, a to je sasvim sigurno potrebno. Eto, mislim da tim mislima bih nekako zaključio ovaj dio svog razmišljanja, a ako ima neki posljednji pitanje, da je to znanosti umjetnosti, je nam upravo odbor u cijeloj skupštini, što smo zajedničkim naporima, dakle Akademija Grada Županija, stvorili podlogu za uspješan rad ovog zavoda. Koristim priliku da kažem na početku druge dionice ovoga puta, da smo dakle uz potpisivanje sporazuma osigurali i uvjete za rad. Dakle, to je prostor, kvalitetan prostor, to su materijalna sredstva za režijske troškove, plaće, administrativnog osoblja. I da smo dogovorili da uskoro krećemo i sa raspisivanjem natječaja za upravitelje zavoda. Njim će u stvari rukovoditi voditelj zavoda. On će biti imenovan od strane akademije, iz reda akademika, a za upravitelja zavoda kroz natječaj odabrat ćemo nekoga od mlađih Požežana, ja ću tako reći, koji će dakle biti čovjek domicilnog karaktera, gdje ćemo upravo stvoriti i dati priliku mladim kadrovima, mladim znanstvenicima kojih imamo na ovom području, dati priliku da se i iskažu, jer Zagreb je možda, kada je upitno znanost, nekad i daleko, bez obzira što on nije udaljeno nekakvih kilometra. A isto tako smatramo da nije samo Zagreb Hrvatska i da i ostali pojedini krajevi, pojedine regije, pojedine sredine, posebno sredine kojima je i znanost i umjetnost itekako bliska kao u Požegi, da imaju pravo i da i one u pravo na detaširani dio naše akademije, dakle na jedan zavod koji će upravo i u kojem će, u sklopu kojega će se od taj znanstveno istraživački i umjetnički rad nastaviti i produbiti, istražiti, prezentirati i da tako uklopiti se u znanstveni i umjetnički rad. Evo, toliko, hvala vam lijepo. Na početku jesmo, ali u Požegi imamo kadrova i zasigurno ćemo na tom radi uspjeti. Pa za akademiju ovo ograničeni broj 20 kamera kad sve imamo. Puno vam hvala. Puno hvala. Evo. Pa da ću. Evo. Ovo je baš lijepi dar. No, hvala. Hvala vam.
akademije umjetnosti, umjetnosti, poštovani akademici, dekani, predavači, predavači, dragi Požežanke i Požežani, najljepše vas pozdravljam i evo svima vam želim dobrodošlicu u ovom našem kraju koji na toliko osobnosti da još od rimskog doba nosi ime Apostolije. I dozvolite da vam zaželim dobrodošlicu u gradu Požegi, gradu koji ima toliko ljepote i toliko vrijednosti da su da još od 19. stoljeća dosvjetite Slavonska Atena, dakle u gradu koji je dao toliko doprinos u kulturi, u znanosti, ne samo u hrvatskom okruženju, nego daleko, daleko šire. Stoga se svrstava u zbog daleko većih i značajnijih gradova hrvatske i hrvatskog okruženja. Ja vjerujem, ovaj znanstveni današnji skup bit će ne samo valorizacija ovoga o čemu sam ja sada govorio, o čemu ste vi govorili, nego i garancija da će tako biti u buduće i da će biti buduće generacije ponosne na naš i vaš rad. Stoga vam želim puno uspjeha u radu. Zašto je poželjni da se ne skupi i zbog čega? Ja bih vam mogao odgovoriti protupitanjima, zašto ne u Požegi? U Požegi se evo otvorio prije godinu dana Zavod za znanstveni i umjetnički rad Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti, 11. akademije znanstveni institut izvan Zagreba, dakle ustanova koja u određenoj sredini, u određenom gradu promiče i znanstveni i umjetnički rad na onaj način na koji se to čini i u središnjici u Zagrebu. Prema tome, Požega je danas u akademijinom obzoriju, mogao bih reći, sasvim jedan ravnopravni grad kao svi drugi gradovi i prema tome sve zašto je akademija zainteresirana, a pogotovo ako je vezano uz problematiku Požege ili Požeškog kraja, ne samo da može, nego i mora biti ostvareno upravo ovdje u Požegi i u Požeškom zavodu. Mi smo ovaj skup koji se danas održava zamislili doista kao prvu javnu prezentaciju rada ovoga zavoda godinu dana nakon njegova osnutka. Mi smo htjeli da se širinom, širokim dijapazonom tema, dakle multidisciplinarnošću izloženih problema, otvori prostor za sve moguće teme koje se u ovom gradu ili u ovoj Požeškoj dolini nameću kao životna stvarnost i životna potreba. I nadam se da će to potvrditi i drugu našu želju, da ostanemo i u buduće otvoreni za svakoga tko želi surađivati s ovim zavodom, tko želi svojim doprinosom znanstvenim ili umjetničkim unapređivati i svoj rad, ali i naš također. Mi prihvaćamo svačiju suradnju vrlo rado i bit ćemo za nju otvoreni. Ja sam htio reći još nešto vama, ono što sam rekao malo čas ovdje na otvorenju. Požega je grad sa velikom tradicijom. To je grad koji nije od jučer. Mi dobro znamo mnoge činjenice o Požegi nakon izgora Turaka, dakle Požegi 18., 19. i 20. stoljeća, tri stoljeća, dakle, koja su potvrdila Požegu kao jednu od važnih kulturnih središta u Hrvatskoj. Ali mi zaboravljamo da to nije sve. Da to nije sve što mi znamo, odnosno da nije sve što se može znati. Što je bilo s Požegom prije Turaka? Prije te nesretne 1537. Što je bilo prije nje? Nešto je bilo. Da je nešto bilo, to potvrđuju rudine, romanička plastika koja je tamo pronađena, jeli, sjećate se, 70. i 71. godine bila je senzacija na svjetskoj izložbi u Parizu. Svi su blenuli u to, u čudo. To je plastika iz 13. i 14. stoljeća. Otkuda glagoljica u crkvi Svetog Dimitrija u Drenovcu? Otkuda? Otkuda freske u Svetome Lovri iz 13. i 14. stoljeća? Otkuda freske na crkvi Svetog Augustina u Velikoj, i to vanjske freske jedinstvene, ja ne znam, nisam nikada čuo da je negdje u svijetu pronađena neka zgrada gdje su izvana freske.
Čujte, to nije se dogodilo tako da je netko došao pa slučajno to nacrtao. To je morala postojati nekakva kultura, morala postojati nekakva sredina, neka atmosfera u kojoj se ta kreativnost njegovala i odnjegovala. Mi o tome znamo malo ili gotovo ništa. Jedna od zadaća ovoga instituta, odnosno ovoga zavoda našeg, bit će i ta da se pozabavi tim temama, tim razdobljem, davnim razdobljem požeške prošlosti i da pokuša baciti svjetlo na to. Ja sam uvjeren, to ću vama sada reći to što nisam rekao malo časa. Ja sam uvjeren da sve to indicira postojanje jednog humanističkog centra ovdje u Požegi, kompatibilnog onom nizu humanističkih centara koji su postojali na našoj Jadranskoj obali od Dubrovnika, Hvara, Splita, Šibenika. I vjerujem da je ovdje postojala korespondencija između svih tih zavoda, da je ta komunikacija njihova bila vrlo, vrlo živa, ali je dolazak Turaka zapravo uništio sve materijalne dokaze o tome i mi o tome možemo sada nagađati samo na osnovi tih parcijalnih istraživačkih rezultata. Moramo insistirati da ti rezultati ne budu samo povremeni i samo skučeno ograničeni, nego da budu široki, svestrani, da saznamo o tome razlušenju. Koliko zavod HAZU može pridonijeti zapravo razvoju Požege u ovom kontekstu njene suvremenosti? Ja mislim da može. Ja mislim da može ukoliko se budu rezultati tih istraživanja i te spoznaje primjenjivale u praksi. Moglo bi se i ono što je do sada učinila Hrvatska akademija u tom pogledu puno više iskoristiti i puno utjecajnije primijeniti kad bi za to postojao sluh. Prije svega u našim medijima, ja to kažem otvoreno, naši mediji jednostavno ne razumiju ono što se u akademiji govori i događa ili neće da razumiju. Nema nikakvog odjeka o tome i to mnogi ljudi ne znaju. Sada mi je predsjednik spomenuo malo prije šta se sve u akademiji razgovaralo, o čemu se sve razgovaralo, kakvi su sve rezultati i o pravosuđu i o unutarnjem uređenju i o ne znam kojim drugim se temama je rekao. Pa što? Niko na to nije reagirao, ni ono što bi se kazalo mali prstom. Mislite li tu samo na medije? Mislim i na medije, a mislim i na službenu vlast. Kad bi oni malo više osluškivali što se misli, kako se neke stvari predlažu u akademiji, mislim da ne bismo bili često puta u takvom škripcu kad bismo. Gospodine Bogoševo, Požega i Požeški zavod Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti zapravo jedan su možda od ponajboljih primjera na koji to način Hrvatska akademija znanosti i umjetnosti funkcionira izvan svoje, dakle, središnjice, izvan Zagreba, odnosno na koji način daje priliku i lokalnim sredinama koje imaju nekakav povijesno-kulturno-znanstveni potencijal da se razvija. Moram reći sa zadovoljstvom da je ovo sada 11. zavod za znanstveno umjetnički rad Hrvatske akademije izvan Zagreba. Prethodnici moji su već započeli sa takvom praksom iz jednostavnog razloga što je zadaća akademije da promiče i usavršava znanost i umjetnost. Znanost i umjetnost nije samo zagrebačka, nego je znanost i umjetnost cijele domovine. Prema tome, sve ono što moguće da doprinese znanosti i umjetnosti, trebamo pružiti ruku, treba pomoći. Iz tog razloga bih rekao da je akademija došla u Požegu, kao došla ovdje, došla ono, to znači sa svim kriterijima najvišeg ranga da bude tako. Jer jedino ti kriteriji gdje nema u znanosti popusta, ni u izvrsnosti kod umjetnosti, ti kriteriji mogu uznapredovati i samu Požegu, i našu domovinu, i znanost kao takvu, i umjetnost kao takvu. To su dakle razlozi da je izvan Zagreba toliko sada umjetničkih i znanstvenih zavoda naše akademije. Koliko se ta praksa pokazala dobra u smislu znanstvenih istraživačkih projekata, projekata na razini umjetnosti? Vrlo rado ću odgovoriti na to, zato što je odgovor vrlo dobar i već iz samoga čina da svaki taj zavod ima, ako ništa drugo, bar jedan svoj časopis. To znači da u čitavoj izdavačkoj djelatnosti akademije možemo reći da akademija objavljuje možda za
one koji to ne znaju, negdje je godišnje oko 110 naslova. Ako to podijelimo sa 52 nedjelje, to znači da akademija objavljuje najmanje dva naslova tjedno. To ne bi bilo moguće samo u Zagrebu, nego upravo zahvaljujući svim znanstvenim i umjetničkim središtima izvan Zagreba. Ja bih volio da i ovdje u Požegi, kao što je i drugdje, bude zavod na toj razini, jer Požega i ima i povijesno i sadašnje, a rekao bi se buduće, svoju veliku ulogu u izgradnji znanostnih disciplina i umjetničkih ostvarenja koje ona je ovdje odnjegovala. Požega nije od juče, ni od prekjuče, ona je davno tu i mislim da sve ono dobro što nam može osigurati put u bolju budućnost se nalazi u Požegi. Da je to tako, ako uzmemo samo misli našeg utemeljitelja Josipa Jura Strossmayera, uvijek je naglašavao da čitava zgrada povijesna počinje na mladosti. Ovdje, u gimnaziji, u mjestu koje ima gimnaziju, dakle gdje ima mladosti, gdje, jer nema bistre vode bez protoka, a protok je upravo taj, vjerujemo da će se ostvariti najbolje što može biti, prema tome akademija je došla u Požegu i misli u njoj postati.
Vani dovrši Cesarića, suradnje sa Hazom, sa gospodinom Mogušem, je li to početak nekakve dalje suradnje, hoće li biti još projekata u tom smislu? Pa gledajte, mi smo krenuli sa danima Dobriše Cesarića prije 10 godina kao grad, okupili umjetničku akademiju, proširilo se to preko zavoda nakon što je osnovan i da kako je izvrsnu suradnju sa akademijom još kada je akademik Moguš bio predsjednik. Ovaj iskorak nije nešto novo u smislu da se desilo juče. Akademik na tome dugo radi, 3 godine mi već dogovaramo da ova knjiga izađe. Posebno sam sretan i ja, a kako sam čuo i akademik Moguš, što to izlazi upravo na 100. obljetnicu rođenja Dobriše Cesarića i što je to evo prvi rječnik jednog pisca. Vjerujem da će ovo biti poticaj i da mnogi drugi pisci, značajni pisci sa ovog tla također dobiju svoje rječnike. Hvala. Pa, nekoliko riječi, koliko je to stvari bilo izazovno? Najprije bih želio reći da mi je jako drago da je došlo do suradnje između akademije i grada Požege, gdje je jedna i druga strana pokazala interes da izađe ovo djelo. Moram spomenuti i to da u hrvatskoj enciklopedistici nemamo rječnika pisca. Ovo je na sreću prvi. To je prva radost. Drugo, nastali smo da taj rječnik obuhvati sva djela Dobriše Cesarića i to smo uspjeli i obraditi sve riječi, to znači sve riječi, sva značenja, a to onda zahtjeva mir, zahtjeva puno znanja, zahtjeva puno konsultacija i zahtjeva ljubav prema riječima. Kad čovjek pronikne u rječnik Dobriše Cesarića, onda zapravo se otkriva veličina njegovog pjesničkog djela. To što je on uspio svojim stihovima reći, to može samo jedan veliki pjesnik i zato mi je drago da upravo takvog velikog pjesnika sa ne tako velikim opusom predstavljamo prvi puta našoj publici. U čemu je možda specifičnost jezika Dobriše Cesarića? On nije robovao gramatici, nego je ono što je imao na srcu rekao, on je uzimao oblike i leksičke, gramatičke koji su bili njemu blizi, tako da je jedino što je poštivao, to je poštivao metar u kojem je pisao najčešće u devetercu i zbog toga je njegove pjesme su lagane, čitane, vrlo dobro raspoznatljive. Tu imate mnogo dijalektalizama, više nego što bi se čovjek nadao, ali su one tako ukrupljene da zapravo Cesarić bez toga bi ne bi bio, bez toga bi bio okrnjen. On je pokazao i svu ljepotu domaćega izraza u ovim svojim pjesmama. Ja bih želio spomenuti da osim pjesama koje su objavljene u stoljećima hrvatske književnosti i koje su ide podlogom ovom radu, da još imade 12-ak ili 13-ak pjesama dječjih. To je takva ljepota od dječjih pjesama da samo veliki umjetnik može to napraviti. I kad spojimo sve to skupa zajedno, onda smo dobili ovo što smo dobili, a to je da imamo konačno rječnik Dobriše Cesarića ovako prezentiran kako je prezentiran. Hvala vam.
ovaj tjedan se u Požegi održava manifestacija Dani Matka Pejića. Povod je 90. obljetnica rođenja poznatog književnika, povjesničara umjetnosti i slikara. Program je počeo polaganjem vijenaca uz njegovu bistu te u gradskoj knjižnici i čitaonici gdje je otvorena izložba knjiga. Grad Požega je svom izuzetno zaslužnom sugrađaninu evo postavio ovu bistu 2006. godine, upravo na dan njegovog rođendana. Postavili smo je upravo ovdje, na trgu Matka Pejića, gdje smo i ovom trgu dali ime Matko Pejić, upravo zato što mu je ovdje i na ovom mjestu bila rodna kuća. Manifestacija je nastavljena u utorak u gradskoj vijećnici. Na početku programa prikazan je film nakon kojeg su održana predavanja o životu i djelima ovog poznatog Požežanina. Matko Pejić i Boro Pavlović to su pjesnici ekološke poezije. Oni uživaju u tijelu prostora, u tijelu pejzaža, u tijelu vremena također. To je ono što nema baš u pjesništvu često takvog osjećaja. Ali to kod Bore Pavlovića i kod Matka Pejića ima.